Srce Ivančića, sve je čisto i već je Krstanović u prilici gurnuti loptu u sredinu. Još jednom, ovaj puta za Glavčića, lagano Glavčić! Nemanja Glavčić je nasamario Istrinu obranu i evo... Linar Glavčić preko zida u mrežu Dinka Horkaša. 20 minuta izvodi udarac iz kuta za Slaven. Knel će odigrati u sredinu gdje dolazi Glavčić. Glavčić puca i to je pogodak. Evo bilo je samo do Glavčića. Glavčić drugu vraticu i to je pogodak. Glavčić, vrlo dobar udarac. Ovo je premijer. Glavčić na 5 metra i to 2-0. Glavčić utrčava. Lulić iz auta. Krstanović, ići će lopta do Lulića. Slaven Belupa, stigao je Glavčić na rubu 16 metara.